Hi ekipa! Znate onaj osjećaj kad ste opušteni, ali onda vas nešto eksplozivno pogodi kao brzi vlak? To je baš ono što imam za vas sada. Ali, smirite se. Prije svega, ako još niste dio ove obitelji, kliknite na gumb za pretplatu, jer danas će biti vatreno. Sada, dignite ruke oni koji se sjećaju Giannisa Christopoulosa. Da, točno, onog braniča iz Grčke. Nedavno je dao intervju grčkom portalu o nekim momčadima, a među njima je bio i naš voljeni Hajduk. Vjerujte mi, tip je gotovo napisao odu pohvalama. Upitan što misli o Dinamu i Hajduku, bez oklijevanja je odgovorio, oba. Jednostavno spektakularna. Puna tradicije s navijačima koji su, čujte ovo, pravi motor tih momčadi. Njihova strast. Zarazna. I, znate li koliko sam zaljubljen u Hajduk Split, zar ne? Zamislite moju reakciju kad sam čuo što je rekao. Hajduk? Ah, imamo prave majstore u momčadi, ali Vaja, prijatelju moj, već je izazvao mnogo pažnje na grčkim terenima u dresu AEK-a. I ima više. Naša mladost dolazi s puno potencijala, mladi talenti željni da zauzmu svoje mjesto u povijesti. Kad izađu na teren, možete očekivati spektakli i golove na sve načine. A što se tiče Livaje, on ne treba predstavljanje. I ne mogu zaboraviti genijalca Pukšta. Taj klinac ima budućnost, vjerujte mi. Kako bi završio u stilu, upitan je koji napadač mu je zadavao najviše problema, i naravno, Livaja. Prema Giannisu, tip dribla obrane kako s lijeva, tako i s desna i ima tehniku koja ostavlja bez daha. Ekipa, svidio vam se ovaj nogometni razgovor danas? Ako je tako, ostanite u tijeku, pretplatite se i uvijek se vraćajte. Jer ovdje lopta nikada ne prestaje kotrljati. Do idućeg puta.